sad ću otkriti jednu tajnu mojih uspjeha i pobjeda. Između ostalo, ja i sad kad bude 6. mandat, ako ne bude nešto radio drugo, ako ne bude baviti humanitarnim radom, ja dobijem uvijek jedno 15 dana prije izbora u gradu Zagrebu čestitku od 2/3 nacionalnih zajednica, unaprijed mi čestitaju. Oni znaju bolje da ću ja pobijediti nego ja sam. To znači da imamo pametne ljude koji znaju čitati znakove vremena. Uvjerujem se da će to tako biti u buduće, ali ja bih vas molio prije nego kažem još 5 rečenica da se dignete minuto šutnje od počast nevinim žrtvama u Francuskoj. Neka je vječna slava i hvala. Podijelio sam 3 rečenice, neću vas odaviti sa veleposlanikom Republike. I on je nešto u svom govoru rekao, što želim ponoviti na jedan način, ili na drugi način neće istina. Ovo je puti način da se, ovo što se dogodilo jučer u Francuskoj nikada ne dogodi. U Vinodolskom, u Zagrebu, u Hrvatskoj, u Mađarskoj, bilo gdje u Europi i svijetu. Ako ovako izrađujemo mostove, pružamo ruke jedni drugima suradnje, u nevolji pružimo ruku čovjeku, onda je mala provinska vjerovatnost da će se to nešto dogoditi kao u Francuskoj. Osuditi treba terorizam, ali graditi mostove na zdravim temeljima suradnje i brige za susjeda, za čovjeka. Jer ovo je naša zajednička zemlja, zajednička planeta i nemamo druge. Moramo biti odgovorni jer treba uvijek voditi računa o uzroku, povodu i posljedicama. Imamo posljedice danas koje su se dogodile, ne pravdajući ni jedan čin, ne daj Bog terorizma, nego ga uvijek osudivši, ali preispitajmo svoje činove, da li smo mi učinili sve na svojim funkcijama odgovornim da se to nikada ne dogodi. Moj najveći uspjeh u Zagrebu 16,5 godina, to želim ponavljati, sad ćemo otvoriti Branimiru neki dan, odnosno za koji dan, otvorit ćemo i početi radove na Radničkoj punoj proboju, fontane, idemo graditi prugu do Zračne luke. Svi ti projekti koje smo napravili zajedno 16,5 godina su s jedne strane su važni, ali multietičan, multikulturalan i multikonfesionalan grad Zagreb je najveći projekt gradonačelnika Bandića i građana grada Zagreba. To je ono što mene drži, to je ono na što se ja ponosan. Nijedan gradonačelnik u Evropi ne može otići u Kozari puteve i pojesti pitu i popiti rakiju, dok zamjenik muftije će mi neće zamjeriti, sa mojim zemljacima, prijateljima, Zagrebčanima i da poslije toga ode na koncert tu Čelosa ili Zrinskog na Tomislavu trgu. To je Zagreb za koji se ja zalažem, kojeg zajedno gradim i kojeg smo na sreću našu izgradili. I na koncu da zahvalim prijateljima iz Srebrenice što su danas ovdje, jer ne trebate vi meni zahvaljivati, s obzirom na ovo sve što je Srebrenica prošla, s obzirom na sve što su prošli ljudi iz Mađarske kada je bila ona nedaća neke godine, kad smo počeli ovu suradnju sa onim izljevom vode i sve što je bilo, s onim što se dogodilo u Sarajevu, sve što se dogodilo u Bugarskoj, sve što se dogodilo sada u Ukrajini, svi ti ljudi su ovdje ovih godina, zahvaljujući našem razumijevanju zajedničkom i pruženoj ruci za razumijevanje. Pozdravite sve kad dođete kući i vidimo se iduće godine na istom mjestu. A prijateljima iz Srebrenice samo mogu reći da ćemo do konca godine organizirati dobrotvornu večeru za majke Srebrenice u hotelu Vesti u mojoj organizaciji. Mislim da moramo voditi računa o tome. Idući tjedan sa djecom iz prosvjete, Srpskog kulturnog društva prosvjeta, isto, i sa njegovim predsjednikom također. Mi moramo graditi te mostove i porušene mostove izgraditi i da se nikada na ovim prostorima ne dogodi zlo, ne da je Bog rat, a kamali teroristički čin koji je sada, svjedoci smo nažalost u Francuskoj što se dogodilo. Sa tom porukom da se nikada ne dogodi, da širimo suradnju, da činimo dobra djela, da budemo dobri susjedi ili komšije. Želim pozdraviti, budući da je mađarski veleposlanik govorio sve na hrvatskom, a ja znam mađarski nešto jer mi je šofer bio 8-9 godina i koji ne znam mađarski, ali ja sam naučio više od njega. I ona pod kivanom kesenen sebe. Hvala vam, gradonačelniče, a ja pozivam sve